Dubrovnik sa Toyotom Aygom. Sada je jedan povijesni trenutak za našu obitelj. Prvi put idemo preko Pelješkog mosta. Završile su brze pristupne ceste, pa je prilika da isprobamo Ayga Crossa malo pozadu i Dobar dan, Ivanove autočalolije. Dobar dan, bravo, bravo. Dragi Ivane, što ti hoćeš reći u ovom prekrasnom autu? Pa evo da auto se jako lijepo vozi, evo tu sam sa svojom obitelji, prekrasan zalazak sunca, lijepa cesta, milina. A kaj vi želite reći? Ej, vi, gospodine. Stvarno na Toskanu podsjeća. Stigli smo! Krade u Cavtatu mandarine. I go. Če, kak to ide po licima? I go, you go. Ne.